I dobar dan, dobri ljudi. Evo još jednog vloga kanala Paunić, kako ste se radite. Prvo obavezno zveknite onaj sub ili like, pa idemo dalje. Nalazimo se na mestu koje se zove Most ljubavi u Vrnjačkoj banji, dakle počinjemo naš vlog Vrnjačke banje. Uživajte. Koliko ljubavi na jednom mestu. E pa drugari, idemo dalje. Ovo je atrakcija Vrnjačke banje, vozić koji ide od Snežnika dole do centra. Karta je 80 dinara. Ajmo dalje, evo baba me čeka. Pa se vidimo za koju sekundu. Centar Vrnjačke banje, park pored Merkura, fontana njegova. Park koji su puni, niko maske ne nosi. Banjski vozić. Staja na početnu stanicu kod Snežnika. Ide otprilike svakih pola sata i trasa mu je dugačka nekih, mislim da je oko 1,5 km. Ovo je vrh gore Snežnika, izvora, i ide dole skroz do centra posle. Generalno uvek je pun, ali skoro uvek. Izvor vode Snežnik. Zatvoreno. Znači evo, kao što vidite dole u bazenu su pastramke, ko naruče pastramku, hvataju živu i odmah vam ih prenose. Bazen sa plastinkama. Lepo. Banski vozić. Izvor mineralne vode, jezero. A tu je i stvarno jezero njihovo. Patkice, lokanje. I došli smo do mineralnog izvora Slatina. To je Slatina. Međutim, radno vreme je već prošlo. Do 17 časova je radno vreme. Pa pogledajte i to. Pa idemo dalje. Drugari, ovo je znači akvapark Vrnjačke terme, novi akvapark koji je napravljen u Vrnjačkoj banji. Nema puno posetilaca, mada malte ne predveče već, ali je jako lep. Ja sam bio danas u njemu, ali zaboravio sam telefon da bi snimio, pa sam sad se vratio da snimim i taj deo kadra. Drugari, šta da vam kažem, to bi bilo to, ovaj mali vlog Vrnjačke banje. Ukoliko vam se svideo video, naravno lupite like, share, subscribe i za danas bi to bilo to. Sve najbolje vam želim. Pozdrav i svako dobro.